Hvala što ste se odazvali i pokazali interes za ovu tiskovnu konferenciju. Dakle, i sinoć u ponoć završili je se rok za zaprimanje kandidatura koja su se zaprimala u županijskim i općinskim izbornim povjerenstvima i u toku današnjeg dana i sutrašnjeg dana nadležna izborna povjerenstva imaju zadatak i dužnost objaviti liste kandidata i zbirne liste. Dakle, ovo što ću vam sada reći, to nisu službene prihvaćene liste. Imamo podatke o tome koliko je lista zaprimljeno za pojedine vrste izbora, pa ću vam to sada. Ali to nisu, dakle, konačni rezultati, da će sve te liste biti prihvaćene, da li su oni pravovaljane, to je sad još uvijek na nadležnim izbornim povjerenstvima da utvrdi. Dakle, što se tiče županijskih skupština, uključujući i grad Zagreb, zaprimljeno je, ukupno ima 7104 kandidata na tim listama. Što se tiče gradskih i općinskih vijeća, imamo 28867 kandidata. Kada govorimo o kandidatima za izbor župana, gradonačelnika i načelnika, župana i ukupno imamo 225 kandidata za župane i njihove zamjenike, tu uključuje i kandidata za gradonačelnika grada Zagreba. Što se tiče općinskih načelnika i gradonačelnika imamo 1901, uključujući i zamjenike. Dakle, vidite da je broj prilično velik. Ono što vam mogu reći za 4 velika grada, u gradu Splitu imamo 11 kandidata za gradonačelnika, u gradu Osijeku imamo 7 kandidata za gradonačelnika, u gradu Zagrebu imamo zaprimljenih 10 kandidata za gradonačelnika grada Zagreba i u gradu Rijeci imamo 11 kandidata za gradonačelnika grada Rijeke. Strašno veliku pomoć i razumijevanje u organizacijskom i savjetodavnom smislu kod stožera civilne zaštite s kojim smo ostvarili izvrsnu suradnju, tako da ćemo uz njihovu pomoć osigurati provedbu izbora, odnosno bit će osigurana provedba izbora i na tom području, s time da tamo gdje biračkih mjesta nema u zgradama, bit će izbori organizirani u šatorima koji će biti i dovoljne veličine da se zadovolje sve mjere epidemiologije i bit će 25 šatora gdje će se provoditi izbori, 8 u Glini, 7 u Petrinji, 4 u Sisku, 3 u Donjim Kukuruzarima i 3 u Majoru.